večere u prekrasnom hotelu Sheraton. Dobro večer svima. Evo, velika čast i zadovoljstvo je da vas mogu pozdraviti u svoje osobno ime i u ime mog kolege Ivana Šantorića. Ja mislim da se slažete svi sa mnom, da nalazimo se u jednom prekrasnom prostoru, u jednom sjajnom ambijentu i stvari nevjerojatno nas veseli da smo se ponovo okupili u nikad u stvari većem broju na našoj partnerskoj večeri.